8. izbornoj jedinici potpisali su liste za Rijeku i akcija mladih ojačani blokom Umirovljenici zajedno. Vjeruju da će građani prepoznati njihovu borbu za mlade i umirovljenike i posebno interese ovoga grada. Ruku u borbi za interese mladih umirovljenika, odnosno građana Lijepe naše, pružili su lista za Rijeku, akcija mladih i blok Umirovljenici zajedno. Procijenili smo da se radi o nezavisnim opcijama koje će osigurati da ćemo u parlamentu u sljedećem sazivu dobiti nezavisnog zastupnika koji će moći zastupati i boriti se i za riječki glas u Saboru i za bolju perspektivu mladih i za dostojanstvo umirovljenika, ali i za zaštitu prirodnih resursa Istre i Kvarnera. Promjene su potrebne i to odmah, hitno. Osnivanje ministarstva umirovljenika, ne novo, nego da se pripoji uz ministarstvo rada i socijalne skrbi, jer ako imaju branitelji moraju imati umirovljenici kojih 1.200.000. Druga stvar, najbitnija, skinuti hitno sve privilegirane mirovine, odnosno miljenike tadašnjeg HDZ-a pa i SDP-a sa mirovinskog osiguranja, pa neka ih stave na svoj budžet, tada bi bila prosječna mirovina 7.100 kuna. Mlade muči prvo i osnovno, nema besplatnog školovanja i budući da u Hrvatskoj se stanje o taj srednji stalež koji gotovo ne postoji, praktički imamo mogućnost da je školovanje dostupno ili će uskoro biti dostupno samo onima boljeg materijalnog stanja. Druga stvar koja uvelike muči mlade ljude je nemogućnost zapošljavanja i pronalaženja stalnog posla, samim time i rješenje stambenog pitanja. Mi bi na ta tri pitanja svakako stavili naglasak. I vjeruju kako su upravo oni alternativa koja može pokrenuti promjene. Radi se o akciji mladih koja ima svoj utjecaj izvan ove regije, radi se o umirovljenicima, a ono što će se dogoditi do predaje lista do izbora je i potpisivanje sporazuma o podršci sa brojnim nezavisnim pojedincima i sa nezavisnim listama koje djeluju i u Istri. Te da će ova koalicija osvojiti barem jedan saborski mandat kojim će zastupati interese našega kraja.